Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Shiro i evo nas ponovo u Titan Souls. Bili smo ovdje se stali i pobili smo onog gore bossa i sad se idemo boriti one velike zmije ili što to već je. Bilo je vrijeme od kad sam igrao, tako da sam malo zaboravio kontrole. Okej, idemo se boriti protiv velike zmije u vodi ili što već je to. I tako i jegolja. Što se moram napraviti? Vjerojatno moram ono pogoditi u sredini. Tako da ću od ovdje pogoditi. Ne usudim mi se doći blizu. Pogodio sam, dobro. Mislim nije dobro, došao se moram sad boriti protiv njega. Ne znam što trebam napraviti. Bježi. Kada treba ubiti uopće? Plivaj. Mislim da umreš ako skoči na tebe, nisam siguran. Tako barem mislim. Iskreno ne znam kako da ga povijedim. Ček, šta? Umro sam nekako. Sad, kako treba njega? Tj. ne znam gdje ga treba povoditi. Mislim da vidim. Treba ga povoditi u rep. Sad. Ovo je bilo blizu. Mislim da sam ga čak bio pogodio. Ono je bilo jako blizu. Ono je bio pogodak. Popni se brzo. Znao gdje idem. Ajde. To, pogodio sam ga. Ovo je bila čista sreća. Ali svejedno, ne zanima me. Pobjeda je moja. Ovo je bilo brže nego što sam mislio. Mislim da je ovdje još jedan boss. Da vidimo. Ko si ti? Šta? Ne! Teško ovo izbjeći. Gdje ga moram pogoditi? Vidim u guzicu. Šta? Sad. Ne. Ovo je fakat teško. Viš? Umro sam. Sad. Ne, fulao sam ga. Izgađa me. Znači, imam plan. Godit ga. Ili će on mene pogoditi, dobro, što god. Okej, izbjegni ovo. I sad ga pogodi iza. Ne, ovo je bilo blizu, ovo je bilo jako blizu. Ne! Okej, bjež. Okej, izbjegni ovo. Da, i onda se stane i moram ga tako pogoditi. Nemaš vremena dosta. Sad. Konačno, ajme. To. Pogodio sam ga 10 puta, ništa se nije desilo. Okej, gdje sad treba ići? Gdje smo mi to? Okej, ovo je nova mapa. Što je ovo? Okej, da, ovo novo mjesto. Dobro, tu ću završiti epizodu. Ne znam ko nas sljedeći boss tu čeka. Tako da, hvala na gledanju i vidimo se u drugoj epizodi.